program. Kaže Gordana, ona ne može ostra. Šta će sad biti? Mi uvijek iznenadimo ovako s nekim stvarima koje uopće nisu na popisu, ali hvala Bogu, evo kao što vidite, to žensko tu stvorenje sve svira bez nota, bez ičega, tako to je jedan džuboks hodajući. Bogu hvala da je imamo. Nećemo najavljivati sljedeću pjesmu. Thank you.